Mostara. Naime, građani Mostara danas su taoci nelegitimne vlasti koju obavlja predsjednik kantonalnog odbora HDZ-a bez ikakvog izbornog legitimiteta. Tvrde to u predsjedništvu udruženja građana Mostarski krug u kojem traže od predstavnika državotvornih stranaka u parlamentu BiH da podnese u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine apelaciju za ocjenu ustavnosti i pozicije gradonačelnika Mostara Ljube Bešlića. Iz istog razloga u SDP-u BiH podnijeli su zahtjev CIK-u i OHR-u da im dostave sve administrativne akte vezane za Bešlićev pravni status na mjestu gradonačelnika. Nakon što je gradonačelnik Mostara 2008. godine izabran od strane tadašnjeg gradskog vijeća koje nije moglo nastaviti sa radom te koje je raspušteno zbog isteka mandata, samim tim prestao je legitimitet gradonačelnika Bešića kojeg je to vijeće izabralo. S tim u vezi u SDP-u propituju legitimitet gradonačelnika, stoga su od OHR-a i CIK-a zatražili sve administrativne akte vezane za njegov pravni status, od trenutka prestanka mandata posljednjeg saziva gradskog vijeća Mostara pa sve do danas. Mi danas znamo da je Ljubo Bešlić u tehničkom mandatu, a znamo i šta da tehnički mandat predviđa donošenje samo nužnih odluka, a nikako preuzimanje ovlasti predstavničkog organa.